autorski projekt, autorski koncert umjetnika Slavena Tolja, koji nije povezan samo sa njegovim prestankom rada kao ravnatelja muzeja moderne suvremene umjetnosti, ali i direktora projekta Europske predstavnice kulture Rijeke 2020. već je i njegovo autorsko djelo, njegova konceptualizacija same situacije. Tako da ćete ovdje vidjeti mnoge stvari koje neće ljudi koji nisu upućeni percipirati kao umjetničko djelo. Recimo onu hrpu kamenja, to je djelo. Tako da je angažirao umjetnike kao što je Đorđe Jandrić, pa onda umjetnik mlađi ovaj Krženjak koji je ovdje kod dječje kuće, vidite na ovom jednom bloku, koji izgleda kao neka starokršćanska stela ili nešto, ne, ovaj, kao neka spolija rimska. On je intervenirao gore sa svojom akcijom gdje ima ove naročito zanimljive pločice sa Brajevim pismom. Tada, to vremena i ovo, to je jako važno. Ovdje imate jednog mladića koji je poginuo u 22. Nije imao kad da doživi situaciju koju smo mi doživjeli u posljednjih godinu dana. Ne znamo, sa pandemijom, korona kriza, lockdown. Tako da je ovdje stavio njega na njegov lik s ovim crnim povezom. Onda ovdje je pola lica, ne, jedna polovica vidi, druga je crna. Tu je asocirao i na faziju, na problem koji on ima, koji je doživio sam umjetnik u međuvremenu, Slaven Tolj. Ovo smo radili kad je bilo ovo, kad smo radili taj dan tu priču. Znaš, kad smo radili ovo u tijelu, kad je bila ta priča. Ali počinje problem, jer počinje ovo koji su otišao, to i ovo. Počinje ovaj problem. Ovo je posvećeno i trojici velikana umjetnosti, dakle samom Jozefu Bojsu, zatim još starijem Edi Multiću i Ivanu Kožariću, kojemu je posvećena izložba njegovoj 100-godišnjici, koji je nedavno umro. Ne? Tako da ima jako puno simboličkih nekih poveznica koje su ovdje i artističke, u smislu da su dobro fundirane i estetski i u povijesti, ne, ove umjetnosti, naročito novije, dakle neoavangardi, fluksusa, gorgone, nove umjetničke prakse kod nas i najsuvremenijih ovih trendova, čiji je eminentni predstavnik i sam Slaven Tolj. Ja sam to volio, cijelu ovu priču, i na neki način ja sam polako idem doma, ali mi je važno, to volim, tu priču, i polako idem doma, ali ovo je stvarno divno. Pa Slaven Tolj definitivno je obilježio dio priprema i samu Europsku prijestolnicu kulture, naročito u kreiranju programa i pisanju beatbooka. Bio je praktički sa nama od samoga početka i na tome mu ja zahvaljujem. Mislim da je dao svoj veliki obol da Rijeka postane Europska prijestolnica kulture, ali u ovom dijelu nakon, on sada odlazi za Dubrovnik, ali mislim da trajno ostaje njegov umjetnički angažman u sjećanju mnogih Riječanki i Riječana. Slaven je najviše od svih zapravo u EPK-u nosio pokušaj da kultura ima posla sa svim ljudima, ne samo onima koji već su jako pametni i jako znaju voljeti kulturu. Ja se nadam da će nešto od Slaven Toljštine ostati u Rijeci, jer zapravo, kao što sam rekao, sad je sve gotovo i sve što je bilo do sad zapravo postaje nebitno, a bitno je ono od sutra, neki kao post-covid Rijeka, i sad treba u nju vjerovati kao što smo 2012. kad je on došao vjerovali u sve ovo što smo napravili među vremenu. Neki osobni pozdrav direktni njemu? A, ne. Ništa? Ne, on samo fizički odlazi, ali mislim da
da mentalne spone su neraskidive. Evo, danas ću napraviti jednu molitvu, zvučnu, ne taktilnu skulpturu, normalno, zvučnu. To će biti jedna molitva i dobre misli za troje vrlo bolesnih ljudi. Ja bih samo htio da te ljude, za koje sam sad ciljio i sve potrebite, stavimo u jednu, pa kao jednu posteljicu, znate, ko što je u maternici posteljica, da im bude bolje, da bude lakše i da možda i ozdravije.